Osječko obrtništvo dovoljno je žilavo i prilagodljivo, a dokaz tome je ponovni rast broja obrta. Njih je sada u gradu 3200 koji su članovi gradskog udruženja obrtnika, poručeno je sa izvještajne sjednice Skupštine udruženja. Na razini protekle godine zabilježen je rast broja obrta od 13%. Sektor ljepote je uvijek jedan od onih koji najviše raste. Veliku ekspanziju imao je i IT sektor koji je zapravo jako eksplodirao, međutim sad se uklopio rastom u sve ono. Građevinski sektor također jako raste, tako da i naravno ugostiteljski. To su nekako ono perjanice u kojima bilježimo najveći rast. Predsjednik Osječkog udruženja kaže i kako dobroj obrtničkoj klimi pogoduju sajmovi, prije svega obrtnički sajam koji se posljednje dvije godine održava u gospodarskom centru, gdje će 16. i 17. svibnja biti i sajam zanimanja. Biti obrtnik nije lako, pogotovo u počecima, ali kako kaže ovaj dugogodišnji osječki obrtnik, kasnije lakše. Volim reći da su prve dvije godine zapravo najizazovnije, jer tu svi oni koji se odluče postati obrtnici upoznaju da obrt ne znači samo ona aktivnost, odnosno bavljenje samo onim poslom ili zanimanjem koje imamo, nego je to još niz odgovornosti koje je od dobavljača, od djelatnika, od obaveza prema državi. Tu je naravno i obrazovanje. Godinama je u Osijeku na lošem glasu bilo strukovno obrazovanje, pogotovo za tradicionalno obrtnička zanimanja, a sustav u nekim dijelovima i dalje nije tome doskočio i sada nam to dolazi na naplatu. Što se tiče tekstilne struke, posla imam. Imamo 27 krojačkih salona u gradu, od toga što su nešto popravci odjeće, šivanje po mjeri. Posla ima, ali nasljednika malo, koji će naslijediti tu struku, jer nema škole. U školi jako malo djece završavaju tekstilnu školu koja će nastaviti to zanimanje. Pa je veliko pitanje što će biti za 10 godina. U suradnji smo sa i obrtničkom školom i sa školom za dizajn i umjetnost. Imali smo i u ovoj godini jedan ceh s njima. Razgovarali smo kako bi djecu animirali. Samo što je ocijenjeno zanimanje i jako malo djece se odluči to završiti. Evo sad će biti taj prezentacija obrtničkih zanimanja na sajmu, tako da ćemo predstaviti svoju struku, pripremamo se da se prezentiramo, sad koliko će biti zainteresirani, to ćemo vidjeti. A nakon skupštine u neformalnom druženju dodijeljena su i priznanja za suradnju u promicanju obrtništva.